danas ovdje u Makarskoj, u ovom prekrasnom gradu u koji sam volio doći uvijek i kao dijete i koji je, nažalost, kao jedan od mnogobrojnih naših turističkih destinacija bisera na Jadranu, pogođen zbog ove korona krize, pogođen u turističkom smislu. I stoga će biti jedan od prvih naših zadataka Restart koalicije upravo da produžimo mjere oporavka našem gospodarstvu i u turizmu i da napravimo sve što je u našoj moći da ljudi koji žive od svog rada ovdje na obali, ribari, ali s druge strane i turistički djelatnici, jednostavno lakše mogu proći kroz ovu krizu. Najavljujem da ćemo smanjiti PDV u turizmu i ugostiteljstvu na 10%. Najavljujem interventne mjere u turizmu odmah nakon što formiramo hrvatsku vladu, pogotovo vezano i za nautički turizam, ali i za turističke pristojbe. Najavljujem pomoć malim iznajmljivačima koji jednostavno u ovo vrijeme sve teže pronalaze goste. I ono što još najavljujemo, da ćemo stvoriti jednu pozitivnu investicijsku klimu u našem društvu koja je jednostavno nužna, budući da Hrvatska sada nedovoljno koristi svoje potencijale. Hrvatska je prekrasna zemlja, zemlja vrijednih i poštenih ljudi, koja je, nažalost, u zadnje 4 godine bila snažno opterećena korupcijom, lopovlukom, novac je odlazio u privatne džepove umjesto u bolji život građana. Stoga je naš ključni zadatak smanjiti opterećenje na investicije. Ono što ćemo napraviti je, vratit ćemo porez na reinvestiranu dobit na nula, kako bi ljudi koji imaju novac mogli sa sigurnošću ulagati, a s druge strane uvest ćemo i porez na dohodak od 0% za sve plaće manje od 5000 kuna, kako bi u startu plaće narasle za preko 700.000 radnika u našoj zemlji. Čeka nas teško vrijeme, vrijeme teških odluka, ali vrijeme odgovornosti u kojem ćemo pokazati da imamo najbolji tim, da imamo najbolje ljude koji imaju jasan plan i jasnu viziju kako zemlju izvući iz krize i kako je ponuditi novu viziju budućnosti. Hrvatskoj je jednostavno potreban restart. Moramo se promijeniti, moramo povećati poljoprivrednu proizvodnju na razinu samodostatnosti. Ono što moramo napraviti, moramo digitalizirati našu zemlju kako bi svi javni poslovi, cijela državna uprava, svi dokumenti, dozvole, sve suglasnosti bile dostupne i građanima i poduzetnicima iz njihovih ureda. I ono što je izrazito važno, država mora biti bliže građanima. Dakle, ne može se toliki novac trošiti na neefikasnu državnu administraciju, na brojne općine i gradove koji ne ispunjavaju svoju svrhu. To ćemo smanjiti, kao što ćemo i beskompromisno se boriti protiv korupcije. To je naš cilj. Jednostavno donijet ćemo zakon o porijeklu imovine, reformirati pravosuđe, jer borba protiv korupcije je ključna borba za Hrvatsku. Ljudi su otišli iz Hrvatske i odlaze i dalje. Njih preko 150.000 je napustilo našu zemlju upravo zbog korupcije. Iz toga je jedan od naših glavnih zadataka upravo borba za njihovu budućnost. Vraćamo povjerenje u institucije, vraćamo povjerenje u politiku, gradimo drugačiju politiku, politiku odgovornosti i povjerenja u kojima se jednostavno zna tko je odgovoran i to će biti naš put. Danas smo ovdje u Makarskoj na putu promjena, na putu za novi početak Hrvatske, na putu prema pobjedi. Vjerujem u Hrvatsku, vjerujem u ljude naše zemlje, vjerujem u Dalmaciju i vjerujem da ćemo zajedno za Hrvatsku osigurati novi početak. Što ćete učiniti sa županijama? Županije su, kao što znate, ustavna kategorija. Dakle, ono što ćemo mi definitivno napraviti, regionalizirat ćemo našu zemlju, no to ćemo napraviti u novom teritorijalnom ustroju tek na izborima 2025. To nije moguće napraviti preko noći. To se mora napraviti pomno. Danska je svoju reformu radila 7 godina. Nama je cilj da više novaca ostane za potrebe građana. Dakle, imate sad situaciju, primjerice, malih općina po Hrvatskoj koje imaju izvorne prihode koji su mizerni, recimo na razini od par 100.000 kuna izvornih prihoda, koji ne mogu održavati ni svoje elementarne potrebe i oni iz tog novca, koji je novac građana, isplaćuju plaću lokalnom načelniku, njegovoj tajnici, plaćaju njegov leasing za auto i još plaćaju restoran, odnosno janjetinu u lokalnom restoranu, što nema nikakvog smisla. Dakle, to je novac građana i on se mora trošiti na rješavanje problema građana. Dakle, prioriteti građana su naši prioriteti. Naša borba je za građana. I to je jedina misao vodilja Restart koalicije. Sve u službi čovjeka, njegovog dostojanstva i njegovog života. Komentirajte podignuti prst bivše predsjednice. Pa evo, meni je, ja moram priznat, mi sigurno nećemo dizat prst, to nije naš stil, ali iskreno, dobro je da i HDZ, ljudi iz HDZ-a, priznaju da žena treba imati pravo na dostupan pobačaj, kao što je dobro
da su donijeli Istanbulsku konvenciju. To su civilizacijski iskoraci, po tome će ostati zapamćeni. Evo, ako me pitate koja je jedina dobra stvar koja je napravljena u zadnje 4 godine u mandatu, to je donošenje Istanbulske konvencije. Jedino to mogu izdvojiti. Kako komentirate situaciju u Makarskoj, devastaciju? Devastaciju prostora. Pa vidio sam sad to i vidi se zapravo odavdje da se pokušava grad devastirati, da se zaštićeno zeleno područje betonizira. Mislim da to nije dobro. Mi nikada nećemo dopustiti da privatni interes, vlastiti džep bude ispred javnog interesa, interesa građana, ni Makarske, ni cijele Hrvatske. Vi imate koji savjet baš za Makarsku? Šta učinite? Nećemo dozvoliti korupciju i uvest ćemo red na svim razinama. U prostornom planiranju na nivou cijele Hrvatske, pogotovo u zaštićenim zonama i u turističkim zonama iz jednostavnog razloga. Zato jer država mora brinuti za svoje građane i za ukupnost razvoja. Ne mogu ljudi odlučivati, lokalni šerifi, o točkastom razvoju, o betonizaciji bez suglasnosti građana koji im za to nisu dali mandat. Dakle, cilj nam je vlast, odluke, povjerenje vratiti građanima Makarske i Hrvatske. Jer samo da pitam za umirovljenike, hoće krize. Umirovljenici s malim mirovinama danas su u Hrvatskoj nesigurni i Hrvatska je za njih nesigurna zemlja. Jer oni u ovim teškim uvjetima ne mogu si priuštiti ni kupnju osnovnih životnih namirnica koje su poskupile, pogotovo u uvjetima krize. I s druge strane, ne mogu se priuštiti ni dezinficijense, zaštitnu opremu, maske, čija cijena je otišla u nebo. Jedan od naših prijedloga je da kroz zaštitni dodatak od 750 kuna mjesečno pomognemo najosjetljivijoj i najugroženijoj populaciji, to su umirovljenici s malim mirovinama i socijalno potrebiti. Taj zakon smo poslali u proceduru bili prije 3 mjeseca. Nažalost, nije bilo sluha od strane vladajućih. To što su napustili umirovljenike, to što su izdali upravo najugroženije građane, to je nešto što ćemo mi ispraviti i nakon 5. srpnja kad formiramo Hrvatsku vladu donijeti na prvoj sjednici Hrvatskog sabora. To je prioritet. Jednostavno, ljudima koji imaju male mirovine moramo pomoći da lakše prođu kroz ovu krizu. Budući da ste spomenuli korona krizu, činjenica je da se nešto događa u posljednja 2 dana, više od 20 novoboljelih, između ostalog ovaj posljednji zabilježen je upravo u Makarskoj. Mi smo upozorili na rizik, odgovornost je na vladi i na Plenkoviću. Kao što znate, kad su krenuli u izbore, mi iz SDP-a smo rekli da se trebaju steći epidemiološki uvjeti. Tada su nas napadali da se bojimo izbora, a jedino što smo tražili je da se zaštite građani naše zemlje. Jer njihovo zdravlje i njihova sigurnost je najbitnija. Vlada je donijela odluku, oni stoje iza odluke i oni su u potpunosti odgovorni za situaciju u Hrvatskoj i kao sve što će se događati sa korona krizom. Možete samo reći dalje? Od odgovornih institucija da jednostavno privedu epidemiju kraju kako bi mogli s druge strane izaći svi na izbore, kako bi jednostavno svi građani naše zemlje bili zaštićeni i mogli ostvariti svoje biračko pravo. Sjećate se da je tad stožer u vrijeme one špice epidemije, u vrijeme najvećeg zatvaranja, ljude koji su izlazili na koji su krvili. Reći zapravo ono što je predsjednik Bernardić ranije upozorio, a to je na zdravstveni sustav. I danas smo pričali o tome da zapravo zdravstveni sustav cijeli u Hrvatskoj je u krizi, odnosno u kaosu. Međutim, činjenica je da Makarsko primorje već dugi niz godina ima jedan od najozbiljnijih problema, dakle nema ni osnovnu zdravstvenu skrb i u tom dijelu mislim da bi bilo najvažnije i u tom smjeru ću se i ja zalagati da se nešto promijeni. Dakle, moramo imati puno bolju skrb nego što smo imali do sada, a i ova druga tema koja je tu naglašena, to je pitanje zaštite prostora. Svjedoci smo da građevinski lobi u Makarskoj i na cijelom našem primorju zapravo vlada i da to je jedino što je organizirano u Makarskoj, dakle organiziran je građevinski lobi. Sve drugo ne funkcionira. Hvala. Hvala, Golem. Dobro. Ako smo svi tu, ja vam dobar dan i zahvalim vam se što ste se ipak odazvali na ovaj težak i vrući dan. Izuzetno mi je zadovoljstvo da kao predsjednik gradske organizacije Makarska u svoje osobno ime i ime cijele organizacije, a vjerujem i vas, mogu danas u Makarskom pozdraviti našeg dragoga predsjednika koji je opet danas sa nama. Tu je naš
Bero, poznate. Također su danas s nama kolegice i kolege sa 10. izborne liste. Imamo 6 krasnih žena i 6 krasnih muškaraca. To je pobjednička lista. Budite uvjereni da će biti tako. Idemo na 6 osvojenih mandata. I na taj način ćemo, ako uspijemo u drugim izbornim jedinicama po jedan mandat više dobiti, onda ćemo imati mandatora i vladu koja će preuzeti obaveze za našu zemlju u sljedećem mandatu. Ali kao domaćin, da ne dugim, još vam se jedan put zahvaliti na dolasku. Pored liste koju će vam predstaviti prvi na listi koji je ovdje s nama, njega neću posebno van ga predstavljati, to je naš Arsen Bauk koji će se uključiti malo poslije mene, ali prije toga velika većina od vas zna da je s nama i Gordana koja zauzima dobro 10. mjesto na ovoj 10. izbornoj jedinici. I ne zaboravite na listi broj 13 zaokružiti broj 10. I pošto je ovo nacionalna kampanja, ja završavam, još vam se jedan put zahvaljivam i Gordaniću da riječ da vam se obrati. A meni je osobito drago da evo dan završavamo u Makarskoj. Nije mi prvi put da govorim u javnosti, iako moram priznat, malo mi je lakše svađati se sa gradonačelnikom Brkanom nego ovdje ispred svojih domaćih ljudi govoriti. Ali zapravo uzbuđenje potiče zapravo iz činjenice da nam je ulog zaista velik. Ovih dana samo slušamo saziv Sabora, ovaj prošli, bio je nikad gori i ne može biti gore. E pa nažalost, pokazuje se evo po kandidatima, čitamo niza drugih lista, da bi moglo biti gore. Mislim da moramo zaista ovaj put biti ozbiljni i zaista prepoznati u nama one koji možemo izvršiti tu promjenu i da možemo biti taj restart koji je ovako zvučno ime imamo, ali mislim da zaista se iza toga i krije uspjeh. Vrlo je važno reći da ne samo znamo što treba učiniti, već znamo i kako to učiniti. I zapravo mislim da će nam možda biti najteže postići da zapravo one možda neodlučne uvjerimo da ipak izađu na izbore. Ali imamo 2 tjedna pred sobom i uvjerena sam da ćemo im dokazati da nismo svi isti, da možemo biti puno bolji od onih koji sada vladaju, da možemo promijeniti ovu lošu sliku koja vlada. Jer ako mi sad pričamo o koroni i pričamo da nam je zdravstveni sustav u rasulu, međutim on je u rasulu već čitav niz godina, dakle nije to korona. Korona nas je možda samo malo otkrila je neke naše dublje nedostatke, ali ništa ne funkcionira. Ja vjerujem da ćemo zaista zajedničkim snagama dovesti do promjene i neću vam duljiti, zato što znam da dijelite sve stavove sa mnom, ali moram najaviti onoga ko će nam možda najbolje reći što će se učiniti. Dakle, našega koautora gospodarskog programa i čula sam danas i autora mnogih drugih politika, gospodina Branka Grčića. I Makarskog zeta, molim lijepo. Tako je, i Makarskog zeta u svakom slučaju. Ali da ne privatiziramo sve. To ne smije faliti. Ono što mogu vam reći, de facto ponoviti ono što je sad Bero u izjavi malo prije novinarima govorio. Mi imamo ljude, to je ključno. Dakle, kad gledate tu listu ljudi naših najvećih konkurenata, onda vidite da su to ljudi koji su u svojoj političkoj povijesti već debelo zastranili, svaki na svoj način, i da ono što je bila njihova parola prije 4 godine vjerodostojno izgleda kao obična smijurija. Kad ulaze u izbore, izmislili su novu poruku koja otprilike kaže sigurna Hrvatska. A oni u zadnjih 4-5 godina su zapravo učinili sve da u ovom trenutku Hrvatska ne bude sigurna. Ne govorim samo o koroni, nemojte misliti da govorim o zdravstvenoj situaciji i sigurnosti vezano za to. Govorim zapravo gdje su doveli ovaj napaćeni narod.
Ja bih rekao, dakle, jedna potpuno nesposobna, izrazito korumpirana vlada dovela nas je u situaciju da imamo u ovom trenutku negdje oko 50-60 tisuća novih nezaposlenih, negdje je stalo na pola od toga. Obećali su nam smanjenje PDV-a, nikad to nisu ispunili. Ali ono što je najupečatljivije u cijeloj toj HDZ-ovskoj priči, da su napali neki dan čovjeka, skoro je dobio otkaz, koji im je to sve ovako podastro, i to kome? Onom jednom jedinom čovjeku koji predstavlja taj HDZ, jer drugoga nemaju, dakle samom predsjedniku. Su izbore nisu riješili neke ključne stvari, mi to ove dane cijelo vrijeme ponavljamo. Nisu ljudima osigurali moratorij na kredite, posebno ljudima koji se bave turizmom, koji su najpogođeniji ovom krizom. Nisu ljudima u Zagrebu osigurali obnovu kuća i stanova. Nisu donijeli zakon po kojemu bi to uopće bilo moguće. Nisu, što je najvažnije ovdje za nas sve, nisu donijeli Saboru negdje početkom četvrtog mjeseca predložili cijeli paket mjera upravo za te ljude. Oni su to jednostavno odbacili. Kada smo im predložili zakon o skraćenju i kad su ih pitali na što vas asocira pojam HDZ, rekli su korupcija, drugi idemo do pobjede i dajem priliku sada našem šefu svih umirovljenika da vam kaže što želimo i kanimo napraviti upravo u jednom od tih najosjetljivijih segmenata gdje ova vlada definitivno nije ništa napravila, nego nas je još i unazadila. Naš prijatelj Hrelja. Svima drago mi je da smo se okupili na ovoj prekrasnoj terasi po ovom prekrasnom vremenu. Ja ću samo nastaviti tamo gdje je Branko stao. Reći, ono što je dobro za umirovljenike, odbili su. Odbili su naš prijedlog zakona da se nakon 15 godina povećaju cenzusi za dopunsko zdravstveno osiguranje u iznosu 314 kuna po osobi, odnosno 400 kuna za osobu koja živi kao samac. Dobro večer. Pozdravljam vas u ime tima 10. izborne jedinice. Striktno brojčano i geografski gledano 10. je u stvari druga dalmatinska. A znamo šta nama tu znači druga dalmatinska. Druga dalmatinska je doduše u jednom dobrom dijelu izginula da bi spasila vodstvo i onda nakon toga spasili narod. Mi nećemo izginuti, mi ćemo pobijediti. Dobit ćemo novo vodstvo i također ćemo spasiti narod od HDZ-a. Mislim da taj spas narodu itekako treba. HDZ-a i Škore koju će voditi ko zna tko. Biramo između nastavka i još gorega od onoga što je bilo do sad i jedne potpune promjene. Trećeg analista imali ste prilike čuti. Neko doviknuo iz publike, makar, osim svega što znamo o njemu i muzina. I prvi na listi, Vodenjak, socijaldemokrata, navijač Hajduka, matematičar iz Pučišća i po novom otac jedne kćeri. Ja sam sretan, nadam se da će biti i ona. Plenković za Hvala ti, Arsene, drage kolegice i kolege, dragi prijatelji, makarke, makarani. Puno puta sam govorio, dosta sam puta govorio i u Makarskoj, ali nikada nisam govorio ispred ovakve pozadine. To je nešto što je jedinstveno, specifično samo za Makarsku u koju sam dolazio kad sam bio nešto mlađi, kao dijete, u kojoj sam uvijek volio provoditi vrijeme. Naš Arsen, kako ga ja zovem, naš Messi procedure u Hrvatskom saboru, ili ti majstori s mora, koji su pokazali kako možemo biti drugačiji, kako možemo biti odgovorni, kako možemo biti na strani onih na kojih, na strani čijih trebamo biti. A to su građani naše zemlje. I kao što je naša Gordana rekla, jedna mlada, odgovorna, pametna, elokventna djevojka koja se bori za interese svog grada, takav tim, takvu vladu,
takve ljude ponuditi našoj zemlji. Jer kao što je rekao Branko, imamo najbolji tim i imamo najbolji program. Ljude koji znaju, koji žele i koje mogu izvući Hrvatsku iz krize u svim pokazateljima. I po konkurentnosti, i po stanju u pravosuđu, i po slobodi ljudskih prava,